Jeste li razmišljali o zaštiti vašeg računala ili mobitela od krađe? Da, i to je moguće instalacijom specijaliziranog softvera. Lopovima postaje sve teže, posebno onima koji žele ukrasti prijenosno računalo ili pametni mobilni telefon. Uz rizik na koji su već navikli, svemu moraju dodati i javno sramoćenje pred milijunskim auditorijem. Nedavni primjer bloga u kojem je vlasnik ukradenog laptopa pratio avanture privremenog vlasnika to najbolje potvrđuje. Kako je to izvedeno? Softverom za praćenje aktivnosti rada na računalu. Modificirani alati koje hakeri koriste za preuzimanje nadzora nad udaljenim računalom mogu se upotrijebiti i za zaštitu od krađe. Ima sličnosti u načinu rada, no oboje su skriveni i oboje šalju nekakve podatke nekome. U prvom slučaju to su hakeri, u drugom slučaju to je vlasnik prijenosnika ili mobitela nakon krađe. Prey je najpopularniji slobodni softverski alat za nadzor špioniranje rada ukradenog računala. Riječ je o besplatnom proizvodu baziranom na otvorenom kodu koji je moguće instalirati na sve popularne operacijske sustave, a podržane su i mobilne platforme. Nakon instalacije softvera slijedi registracija na pripadajućem online servisu putem kojeg se obavlja nadzor. Mogu se pratiti sve od navika surfanja do IP adrese, do, zapravo visi sve o hardwareu laptopa, može se pratiti i u slučaju da ima GPS, mogu se pratiti i GPS koordinate. Može se aktivirati kamera i može se vidjeti slika osobe, što može posebno biti korisno jer u slučaju da sama lokacija nije dovoljno precizna. Alat za nadzor i lociranje ukradenog računala moguće je i zloupotrijebiti. To je pomalo amaterski jer ako se nekog isplati špionirati, on će sigurno znati zaštititi se od takvih stvari, dok ima profesionalnih alata baš za špioniranje, tako da ima i jednostavnih metoda. Upravljanje i odabir informacija koje se žele preuzeti iz nadziranog računala vrši se putem online sučelja. Ovdje se bira i frekvencija izvještaja koju je moguće primati u sandučić elektroničke pošte i definira poruka koja se eventualno želi prikazati lopovu. U besplatnoj inačici Prey nudi mogućnost nadzora nad 3 uređaja. Lociranje ukradenog laptopa putem Preya omogućeno je i bez korištenja GPS-a. Pristupne točke Wi-Fi mreže također su vrlo precizne u određivanju lokacije s kojih se korisnik spaja na internet. Od svih proizvođača jedino Apple shvatio tu krađu ozbiljno, no to je samo za iPhone-ove. Znači opcija Find My iPhone u Mobile Me paketu koji je ovih dana zamijenjen za cloud. Moguće je naći koordinate točno vašeg iPhona, no to je prije se plaćalo $25, sad će vjerojatno biti besplatno. Prey i slični alati mogu pomoći u lociranju ukradenog prijenosnog računala ili mobitela. Nakon toga slijedi puno izazovniji dio, vratiti uređaj pravom vlasniku. Najveći izazov je zapravo da se ta prijava krađe laptopa, da se to policija da to shvati ozbiljno, da se na kraju to ne radi vigilantski, da se ne ide sam u potragu za laptopom, na kraju može stvarno nastradati.